Dodjelom nagrada najboljim sportašima i zaslužnim članovima sinoć je u zagrebačkoj staroj gradskoj vijećnici svečano obilježena 115. obljetnica osnutka Haška mladost. Stoga su naši gosti dopredsjednik društva profesor Josip Lucić i Dunja Bračun iz Odjela za međunarodnu suradnju. Dobar vam večer. Dobar večer. Gospodine Lucić, iza Haška mladost povijest je duga 115 godina, kroz 6 država, 42 osvojene olimpijske medalje. Postoji li neko zlatno razdoblje? Sa sigurnošću možemo reći kako su hrvatski akademski sportski klubovi Mladost zlatni kontinuitet zagrebačkog i hrvatskog sporta, s obzirom da nam o tome najbolje govore 42 medalje na olimpijskim natjecanjima i preko 300 medalja na svjetskim, europskim, mediteranskim i drugim natjecanjima. Danas Haška mladost udruga okuplja 28 klubova iz 22 različita sporta. Imaju li oni svi dobre uvjete ili im nedostaje trenera, prostora? Pa mi bismo željeli da grad Zagreb, to jest ustanova za upravljanje sportskim objektima, poduzme značajnije korake u održavanju naših sportskih terena i dvorana. A u ovom slučaju moramo istaknuti naše ragbi klubove koji su organizacijom univerzijade 1987. godine izgubili svoj teren i još uvijek sa gradom tražimo teren gdje bismo smjestili naš ragbi. Zadovoljni smo, ali moglo bi biti i bolje. Vaterpolisti i odbojkaši mladosti ponovno kreću putevima stare slave. Kakva je situacija ukratko s ostalim sportovima, Dunja? Pa svakako moramo spomenuti atletiku i veslanje. Atletiku Sandru Perković koja je naša članica i veslače braću Sinković koji su također naši članovi za koje ljudi vrlo često ni ne znaju da su mladostaši, a oni su prvo mladostaši, onda predstavljaju Hrvatsku. Pa uz njih većina naših klubova su prvaci države u svojim sportovima ili na drugom mjestu. U klubu su prisutne i žene i osobe s invaliditetom? Imamo i ženskih sekcija i imamo 3 kluba osoba s invaliditetom i 4. u nastajanju. To su rukomet, judo, veslanje i mačevanje za invalide. Ima li klub dovoljnu potporu grada i države i kako vidite budućnost Haška mladost? Pa svjedoci smo kako sport danas nije samo sport, nego on ostvaruje značajne dobiti i za grad i za državu, što najbolje pokazuje posljednje nogometno prvenstvo. Isto tako sportovi Haška mladosti ostvaruju značajnu promidžbu za grad Zagreb i za državu, tako da očekujemo i u buduće značajniju potporu grada i Hrvatske države. I Dunja, još pitanje za vas. Europski fondovi i europska suradnja, tu ste dobri na to području. Pa da, evo, Haški uvijek bio inovator u sportu u Hrvatskoj i tako smo krenuli s ovim. Članovi smo Europskog društva multisportskih klubova i sa njima idemo prema europskim projektima. Do sada smo već imali 3 projekta, u sljedećem pozivu imamo 4 nova projekta i pokušavamo progurati neke nove ideje. Kako je priliv mladih ljudi i mladih sportaša? Pa i za mlade ljude i za starije pokušavamo zadržati sve naše članove i tako je. Jel vam fali i nedostaje ili uvijek? Pa kako u kojem sportu? Neki sportovi se žale da ih imaju čak i viška, neki se žale da im nedostaje, pa kod nas je raznoliko, svašta se nudi, svašta se može isprobati. Većina klubova nudi isprobavanje svakog sporta mjesec dana, pa ako zavoliš ostaneš, ako ne ideš dalje. Evo, 28 klubova, 22 sporta, stvarno velike mogućnosti. Hvala vam na gostovanju u Zagrebačkoj panorami. Hvala vam.